Zlatin Ljiljan, Suad Muharamović je osim ovoga poslao i jasnu poruku predstavnicima stranke Demokratske akcije da ne mogu praviti samostalna rješenja poput onog kojeg su u tajnosti i tišini pokušali dogovoriti sa HDZ-om BiH. Također, iako su SDA i njen lider Izetbegović pozvali OHR da se uključi u rješavanje pitanja Mostara, mostarski borci poručuju da su protiv uplitanja OHR. Ostavite po strani sve one svoje politikanske igre koje imate. Onaj koji natovari sam na sebe i na svoja pleća rješavanje pitanja grada Mostara, vjerujte mi, bit će politički mrtvac nakon ovih pregovora. Zamolili smo i tražimo od međunarodne zajednice da se ne upliće u rješavanje grada Mostara. Donijet će rješenje koje sigurno neće biti na volju jednog od naroda. Mi ne želimo da u Mostaru ni jedan narod bude nezadovoljan, jer opet nećemo imati mira i prosperiteta. Mislim da mi ovdje imamo snage da riješimo to pitanje Mostara.